Luka Vušković, junak Hajduka prolaska među 16 najboljih u Evropi. Ajmo za početak, kratki komentar utakmice. Pa, bilo je ugusto, ali na kraju smo dokazali da smo mi Hajduk i dobili smo ih. Ova kombinacija ide Capan, ide ubacivanje, Vušković skače, to smo vidjeli par tisuća puta. Pričaj malo o toj susretljivosti s kapetanom. A to vježbamo svaki dan na treningu i zadnjih par tjedana smo to non stop uvježbavali i evo, isplatilo se. A gdje si ciljao baš na gol ili je ispalo slučajno da je on zaplivao u prazno vratar i da je upalo u gol? Ajmo reći da sam gađa to. Drugi dio koji nije baš toliko lijep je bio crveni karton, što se točno dogodilo? Nisam ga htio udrit, ali on je mene prvi udrija, pa sam ja njega sam reći slučajno. Ajmo reći slučajno, i to je isto jedna velika škola. Općenito, kakav je dojam nakon ovoga, kako je bilo sve skupa proslaviti sa svojim igračima ispod istočne tribine? Mislim da smo ispisali povijest i osjećaj na opisi, ne mogu vjerovati da smo ih dobili. Čestitke na tome, hvala na ovome i vidimo se uskoro, ne u sljedećem kolu, ali onda planirat ćemo za četvrtfinale, može? Ma, može.